Prosječni automobil teži od tone do 2, ovisno o veličini, a tu masu, pogotovo kad je u zaletu, treba sigurno zaustaviti. To je zadatak kočionog sustava koji uvijek mora besprijekorno funkcionirati. Više o tome saznali smo u Tokić edukacijskom centru. Kočioni sustav je najvažniji sigurnosni element svakog vozila koji mora uvijek biti ispravan i funkcionalan, te se mora redovito servisirati i provjeravati. Neispravnost kočnica vozač može primijetiti po čudnim zvukovima prilikom kočenja, zanošenju vozila, vibracijama kola upravljača kod kočenja ili po čudnom osjećaju na pedali kočnice. Tvrtka Tokić posluje u skladu sa svojim sloganom Sigurnost u pokretu i zbog toga u ponudi ima dijelove za većinu modela automobila isključivo vrhunskih i renomiranih proizvođača. Upravo jedan takav proizvođač je ATE, tvrtka u koncernu Continentala. ATE kao premium proizvođač koji je u autoindustriji zastupljen preko 70% u prvoj ugradnji. U svim Tokić poslovnicama nudi razne proizvode kao što su diskovi, pločice, kočiona tekućina ili maziva za ugradnju tih samih pločica. Mi koristimo preko 270 različitih mješavina za pločicu. Pločica je inače potrošni materijal koji treba redovito pregledavati i mijenjati određenim intervalima. Što se tiče životnog vijeka, to jako ovisi o težini vozila, vrsti mjenjaču, ali i stilu vožnje samog vozača. Na otprilike svakih 5000 km vizualno kroz kotač pregledajte sve kočne obloge i diskove. Ako je ostalo manje od četvrtine obloge na disk pločicama, odmah i zamijenite. Jedan disk može izdržati otprilike 2 pločice, iako to nije isto generalno pravilo za sva vozila koja se javlja na tržištu. SUV vozila imaju veću potrošnju što se tiče samih diskova, pa će oni u prosjeku izdržati možda samo 1 pločice na vozilu. Prilikom svake izmjene disk pločica obavezno pogledajte stanje diska. Ako je izbrazdan ili ima pukotine, izmijenite ga. Pritom je važno izmijeniti diskove u paru na oba prednja ili stražnja kotača. Ovdje na vozilu vidimo primjer ispravnog diska kočnica koji na svojoj tarnoj površini nema oštećenja i kanale, a hrđa koja se nalazi ovdje na disku i koju svaki vozač može vidjeti kroz naplatak vozila ga ne bi trebala zamarati iz razloga što ona nastaje uslijed vlage u zraku i nestaje nakon par kočenja. Kočiona tekućina i cijevi koje čine taj sustav su poput krvotoka automobila. Ona je važan čimbenik sigurnosti automobila i njena izmjena nikako nije nepotreban trošak. Kočiona tekućina je jako bitna stavka u kočionom sustavu, zato što ona prenaša našu silu koju vršimo na papučicu direktno na kočnice. Kočionu tekućinu treba redovito mijenjati i tu postoje različiti intervali zamjene, zavisi o kojem sustavu se radi. Kočionu tekućinu ne smije se nadoljevati, nju se treba redovito, znači kompletno mijenjati. Ukoliko se zanemari interval zamjene kočione tekućine, može doći do propadanja kočnice i otkazivanja kompletnog kočionog sustava. Također, kočioni sustav vozila je sustav pri čijem održavanju ne bi trebalo biti kalkulacija i kompromisa u smislu kvalitete ugrađenih dijelova. Uvažavajući ove savjete iz Tokić edukacijskog centra, možemo biti bezbrižni i sigurni u prometu.